šta sam para konobaru dao. Vidite birtijaši, to o čemu Sejo pjeva zovemo napojnica, bakšiš ili tringlt. Riječ napojnica dolazi od starog glagola napojiti, što doslovno znači dati nešto za piće. Nekoć prije se nije baš davala lova, nego častilo upravo pićem ili hranom kao znak nekakve zahvalnosti. Spomenuti bakšiš nam dolazi s istoka i to preko turskog i perzijskog. Ništa bez naših Njemaca, tringlt to je posuđenica iz njemačkog, doslovno trinkgeld, što znači novac za piće. A vidite, sve je počelo u Europi u 17. stoljeću i to u Engleskoj. I oni ga populariziraju izrazom tip. Kod nas se napojnica udomaćila tek u 19. stoljeću, prvo u gostionicama i krčmama, kao znak nekakve časti. A kasnije je to postala i nagrada za dobru uslugu. Sada vas ja pitam da otvorite dušu i kažete, ako se uopće sjećate, koliko ste najviše ostavili napojnice, tringlta ili bakšiša.